I evo nas sa zadovoljstvom danas riječ dvije sa našim gostom, ali prije toga danas smo već i najavljivali predstavljanje knjige doktora Ivana Mancea. Pa evo upravo doktor Ivan Mance je s nama danas, lijep vam pozdrav i dobrodošli u eter Pomorskog radija. Lijep pozdrav i vama i vašim slušateljima, hvala vam na pozivu, evo veseli me što imam prigodu reći par riječi o ovoj knjizi. Evo svakako ova knjiga, povijesna, informacijska, kartografska studija, večeras u 19.30 u svetištu Majke Božje Trsatske, aula Ivana Pavla II. Naravno, evo da kažemo prije svega nekoliko riječi o vama, da se upoznamo, tko ste vi? Pa eto, živim i rođen u gradu Zagrebu, završio sam na Visokoj školi za sigurnost smjer zaštitu na radu, profesionalno se time bavim cijeli život, vodio sam to velikim sustavom u Republici Hrvatskoj, potom sam magistrirao na znanstvenom, onom predbolonjskom studiju informacijske znanosti na Fakultetu organizacije i informatike u Varaždinu, doktorirao povijest na Fakultetu hrvatskih studija na Sveučilištu u Zagrebu i evo upravo ovaj doktorat i to istraživanje je naslonjeno na ovu knjigu Kosinska tiskara, povijesna informacijska, zato informacijska i kartografska studija. Evo naravno, to je jedno itekako zanimljivo područje, ne znam svakako koliko je zapravo blisko našim ljudima, što ste vi i na koji način zapravo u toj knjizi približili ovu temu vašim čitateljima, našim slušateljima. Naravno, što je i na koji način, da li ste imali podlogu u istraživanju, koliko zapravo podataka je bilo o tome? Pa ovako, dosta se o tome govorilo i radilo i pisalo u posljednjih 200 recimo godina. Imali smo aktualnih čak 7 ili 8 teza. Radi se o pitanju gdje je otisnuta naša prva tiskana knjiga. To je Misal Glagoljski po zakonu Rimskog dvora, čije tiskanje je dovršeno 22. veljače 1483. godine. Danas taj dan slavimo već nekoliko godina kao dan hrvatske glagoljice i glagoljaštva, jer glagoljica je, kako je pokojni biskup Mile Gogović znao govoriti, sastavnica hrvatskog identiteta. Znači, sve ono što smo pisali, radili i govorili, radili smo u povijesti kroz tu našu hrvatsku glagoljicu. Pa tako su te teze, evo, od Senja preko Roča ili Izole u Istri, Modruša, Kosinja, Rima, Venecije i tako dalje, i dosta je to sve skupa bilo zbunjujuće, ajmo reći, za prosječnog čitatelja, i nedostajala jedna onako kvalitetno istraživanje koje bi moglo ili imalo je ovaj ideju pružiti odgovor ili dati, evo, odgovor na to pitanje gdje je zaista mogla biti otisnuta ta naša prva tiskana knjiga, obzirom u njenom kolofonu, znači na zadnjoj stranici, ne stoji nikakav podatak u mjestu tiskanja, stoji samo datum dovršetka. Da li sam u tome uspio? Pa evo, nakon, danas imamo na Trsatu 25. predstavljanje u Republici Hrvatskoj, bili smo u Beču, znači knjige se predstavljaju na, inače na 2-3 lokacije, ovo ne znam baš da je to česta pojava, kupile su knjigu već preko 100 knjižnica u Republici Hrvatskoj, prošli smo Hrvatsku uzduž i poprijeko, u tom kontekstu ja mislim da sam uspio, a sad dalje na čitateljima, publici, kako znanstvenoj, stručnoj, tako i svakodnevnoj publici, ovaj, da sama procijeni kad kupi, pročita i proanalizira tu knjigu. Evo, doista knjiga je dosta opsežna. O čemu zapravo još osim ovoj temi vi govorite u njoj? Naravno, ta 541. obljetnica samog tiskanja, naravno vaš posao na neki način zaštite nas navodi da vas pitamo šta je zapravo sa Kosinjem, sa tim poljem? Da, vezano uz ovaj, mi ga zovemo nesretni projekt hidroelektrane Kosinj Senj, pardon, druga verzija, jer prvo izdanje te hidroelektrane je potopljena je Kosinjski zaselak Krušica krajem 60. godina, pa dosta bi se o tome moglo govoriti, nije to baš ovaj, onako sve bajno i sjajno, i od cijene izvlaštenja nekorektne koju dobijaju ljudi koji tamo žive, jer
za 400 eura po kvadratu, što vi danas možete negdje kupiti da vas neko iz kuće izbaci. Preko ostatka Donje Kosinja i onih ljudi koji ostaju u tom dijelu koji neće biti potopljen, Gornji Kosinj je koji se topi centar, pa ti ljudi dole nemaju od, ne znam, ambulante, škole, policije, interneta, kanalizacije, da ne nabrajam što s tim ljudima. I možda meni osobno ono najvažnije, taj kulturno-povijesni dio, Kosinjska dolina ima oko 40 arheoloških lokaliteta, nikad niti jedan nije sustavno istražen, osim špilje Golubinjača, koja je istraživana za potrebe te hidrocentrale Kljušica 60-ih. Tu je stolica prvih hrvatskih banova, takozvani ban dvor, gdje su prvi hrvatski banovi stolovali. Tu je znači jedno ogroman glagoljski prostor, jedno 20 ili preko 20 lokaliteta od ilirskih, rimskih do naših srednjovjekovnih hrvatskih ide pod vodu i zapanjuje me ta nonšalatnost HEP-a koji eto je do sada uložio u kosinjsku arheologiju za, iako zakon nalaže drugačije, oko 50.000 eura, što je doslovno sumrvice na projektu od 650 milijuna eura. Nadam se da će se gospoda u HEP-u osvijestiti pa shvatiti da ovaj pristup koji sada imaju nije dobar, a evo, vrijeme će pokazati što će biti s tim. Evo, doista jedna tema o kojoj bi se isto dalo govoriti u nekim od naših sljedećih svakako emisija. Dapače, bit će mi čast. Evo, međutim, mi danas nešto više o Kosinjskoj tiskari. Recite nam, doktore, kakva je zapravo, kakvi su utisci čitatelja do sada, kakve su vam povratne informacije? Pa evo, ja sam zaista dobio dosta mailova od kolega i povjesničara i drugih znanstvenika sa raznih sveučilišta u Hrvatskoj. Ljudi su stvarno zadovoljni, oduševljeni. Eto, prosječni čitatelji isto tako, pogotovo koji su malo naslonjeni na liku i tako dalje, ali tu je šira puna priča, jer ipak je ta glagoljica nešto što nas obilježava. Mi smo bili jedini narod, recimo, u kršćanskom svijetu u srednjem vijeku koji je imao privilegiju znači služiti mise i pisati te crkvene knjige na svom jeziku i na svom pismu, znači na hrvatskom jeziku ili hrvatskom crkveno-slavenskom kako se stručno zove i na glagoljici. Dakle, jedini narod na kršćanskom svijetu. Mi smo prvi koji smo otisnuli jedan misal koji nije na latinici nego je na nekom drugom pismu. Mi smo jedini narod na svijetu koji je tiskao inkunabule na tri jezika, hrvatskom, latinskom i talijanskom, i na dva pisma, latinici i glagoljici. Tako da se imamo s čime ponositi i to je jedna priča koju eto moramo gurati i na taj način čuvamo nekakav svoj identitet u ovom danas, ajmo reći, globalističkom svijetu. Evo, kao što ste i sami rekli u nekim od kritikama i to onim kritikama gdje i sam Kosinj i sama Lika nisu samo stočarstvo i ratarstvo, nego zapravo ogledalo velike povijesti i hrvatskog identiteta. Pa tako je, pa taj prostor, znači srednjovjekovni, te župe Bužana i unutarnje župe Bočača, Gatske župe, krbavske župe ili kompletno krbavske biskupije, stvarno bio onako, ajmo reći, jedan centar života i kretanja hrvatskog naroda, uz naravno Istru i dole Nin i tako Dalmaciju, koji je evo obilježen ono stotinama sačuvanih listina, sudskih postupaka, darovnica, razno raznih predmeta, knjiga i tako dalje. Sve to više manje na glagoljici. Tamo su stolovali, imali svoje kaštele, najutjecajniji naši knezovi Frankopani. I tako, stvarno jedan prostor koji je bio onako posebno živopisan. I onda eto, osmanski prodori, osvajanje, znači Osmanlija, dobrog dijela Hrvatske. I nakon toga te velike seobe radi tih ratova je donijelo do toga da je eto, se ljudi iz tih prostora iselili, bježali, kasnije se nikad u toj mjeri nisu vratili i ti krajevi više nikad nisu zaživjeli onom snagom koju su imali tada. Danas su to neki drugi prostori, veliki hrvatski gradovi i tako dalje, sasvim druga priča od onoga što je bilo tada u Lici.
Evo, svakako trebamo svi to zajedno podržati uz to, kako kažemo, da je riječ o vrhunski čistom i prirodnom području sa onim što nalazimo i u ovoj vašoj knjizi, sa poviješću, arheološkim nalazištima, kulturnim tragovima, ali naravno i ona druga strana prirodnih staništa i vodni kao i drugim bogatstvima. Neprocjenjivo, evo doktore, drago mi je da smo se čuli, drago mi je da možemo promovirati ovu vašu doista sjajnu knjigu, ali isto tako da možemo promovirati u narednim našim emisijama i kontaktu s vama i vaš rad šire i od ovog povijesti, odnosno kulture. Ima se o čemu pričati. Evo, ja vam još jedan put zahvaljujem na prigodi, hvala vam što smo evo danas vaše slušateljstvo podsjetili na ovo predstavljanje na Trsatu u 19.30, bit će mi čast i zadovoljstvo, kogo želi dobrodošao. Dapače, ja sam uvijek raspoložen za govor o tim temama, jer smatram da je to kompletno za našu evo povijest i kulturu i očuvanje neke naše baštine važno. Kad samo usporedite da smo mi tiskali knjige prije nego što je, ili u ono vrijeme kad je Amerika otkrivena, mislim da evo, ne treba dalje nikom govoriti da smo, imamo se s čime ponositi. Evo, hvala vam lijepo. Evo, hvala i vama, vidimo se na Trsatu, a evo bio je naš gost, povjesničar dr. Ivan Mance. Lijepi vam pozdrav i do slušanja. Lijepi pozdrav vama i vašim slušateljima. I evo, čuli ste se, zadovoljstvom smo predstavili večeras i pozvali vas na predstavljanje knjige doktora Ivana Manca, Kosinjska tiskara, povijesna informacijska kartografska studija. Održat će se u auli Ivana Pavla II. U 19.30. Evo, neprocjenjiva knjiga našeg dragog gosta, povjesničara doktora Ivana Manca, koji zapravo u toj knjizi govori o ishodi hrvatskog tiskarstva u Kosinju. Eto, zašto se potapa ta prvorazredna hrvatska prirodna povijest i kultura, drugo je pitanje. Svakako, ostanite i dalje uz nas u emisiji Gost Pomorskog radija. Realizator Maroj Mustapić, urednik i voditelj Alenka Denona Mustapić.